Dobar dan svima, dobrodošli u peti video na temu podatak, informacija, znanje, što je to i tako dalje. Pogledajte prethodna video ako vas zanima ova tema. Načelno ovo je dosta abstraktna tema i znam da većinu ljudi to promaši, da tako kažem, jer smatra da to nije bitno, to je neko trkeljanje, bez veze. Ali zapravo, oni koji malo bolje znaju pozadinsku priču, onda im je jasno da zapravo razumijevanje, informacija, sad ono baš ukratko to govorim, je temelj za moderni svijet u kojem dan živimo. Dakle, telekomunikacijske tehnologije proizlaze iz razumijevanja podataka, informacija i promišljanja o tome. Jel? Tako, to je samo kratko, ima tu puno više priče, naravno. Ok, sad peti video zapravo nosi naziv je li moguće znati podatke i informacije? Dakle, podaci, kada govorimo o znanju podataka, tu se često misle zapravo na jednostavno pamćenje podataka. Dakle, samo malo ono, zapamtio sam nekakav broj i sad kažeš ja znam taj broj. A ono zapravo, ako malo razmislite što to znači ja znam taj broj. Dakle, šta, šta znaš taj broj? Šta to uopće znači? Pa bih ja rekao ukratko da se uopće taj termin ne odnosi na podatke i informacije. Dakle, reći da znam podatke ili znam informacije, to jednostavno nije adekvatno primijenjen pojam znam. Odnosno, riječ znam. Dakle, jednostavno se ne odnosi. Dakle, međutim, samo pamćenje ili prisjećanje podataka nije isto što i znanje. A znanje bi uključivalo neku kontekstualizaciju i razumijevanje. Sad opet to zahtjeva definiranje što znači uopće pojam razumijevanje. Jel? Ali ajmo reći da nam je svima jasno što bi to značilo i da je to različito i kompleksnije i više greda nego samo pamćenje i to je ono kad učitelji profesori nastavnici predavači i tako dalje u školama i na fakultetima hoće napisati u ishode učenja da će studenti razumjeti nešto a to ne može biti u ishodu učenja zato što nije precizno šta znači razumjeti jel dakle već je tu jasno da nešto da taj pojam podrazumijeva puno više toga jel ali ne elaboriramo to previše. Pa onda kažemo, ok, ne možeš koristiti tako neprecizne glagole, razumijeti. Šta će, kako znaš da on razumije? Ili kako možeš to izmjeriti pod navodnicama da student ili učenik razumije nešto? Jel? Da, to ja mogu osobno nekako subjektivno procijeniti, ali neki broj razumijevanja ne postoji. Jel? Dakle, mjera razumijevanja ne postoji. I zato se kaže da u ishodima učenja mora biti precizno napisan glagol šta će osoba moći napraviti. Dakle, student će moći recimo nacrtati nešto ili izraditi nešto u nekom kontekstu na određenoj razini e, složenosti itd. <clears throat> Tako da, pojam znati se ne odnosi direktno na podatke i informacije u smislu da možemo reći kako znamo podatke ili znamo informacije. Ali možemo reći da znamo nešto o podacima i da znamo nešto o informacijama. Odnosno, zapravo kad govorimo o znanju, već sam pričao u prethodnom videu, tu govorimo da znamo nešto o dijelu referentnog sustava stvarnosti u kojem, ajmo reći, dohvaćamo te podatke i e, informacije i tako dalje, komuniciramo ih nekome slično. Ali pogledajte se video o tome što je znanje. Na podatke informacije u ovom kontekstu se ne odnose pojmovi, ne odnosi pojam znam, jel, ili da možemo znati te stvari, podatke i informacije, ali se odnose pojmovi posjedovanje, recimo posjedoš neke podatke, pamtimo ove podatke, pohranjujemo podatke, prijenos podataka, informacija. Također možemo reći da smo svjesni podataka, informacija, a što ćemo s njima, to je sasvim drugo pitanje. Možemo ih ignorirati, možemo ih iskoristiti za konstrukciju znanja, možemo ih samo prenijeti dalje i tako, i tako dalje. Ima razne sad stvari što možemo napraviti s tim podacima, ali to bi bilo preciznije kad govorimo o podacima i informacijama, da ajmo reći posjedujemo podatke nekakve. Iako to zapravo čudno zvuči sad kada vam kažem kako mi posjedujemo podatke, pa nekako nam je to čudno zato što o tome ne promišljamo. E sad ja nakon što sam snimio ovih evo, pet videa sad snimam, dakle mogu reći da sam stvarno ušao u malo dublje promišljanje o tome i jednostavno sad vidim i nedostatke jezika koji koristimo, a pogotovo nedostatke razumijevanja ovih pojmova i kako ih koristimo olako bez da se uopće i složimo oko značenja i bez da mi zaista sami razumijemo što bi to značilo kad neko kaže e, posjedujem podatak ili svjestan sam tog podatka i tako dalje. Dakle, to je bitno prepoznati. Pa recimo ja sad mi palo na pamet zašto je bitno to preci, precizno koristiti određene pojmove. Naprimjer kad dođete kod liječnika i sada se liječnik prvi put vidi radi nekakvu obiteljsku anamnezu i pita vas je li neko u obitelji bolestan, Vi kažete ne. On neće napisat da je to zaista činjenično tako jer on nema uvidu to nego ste mu vi rekli. Pa onda on kaže da vi negirate da postoji bolest e, oca, majke i tako dalje. Jel. Dakle, on jedino što može napisati je negira. Dakle, to je bilo ispravno, a ne da e, niko obitelji nije bolestan. Da, to vi kažete, ali pitanje je da li to zaista objektivna istina. I što bi znači e, liječniku kad pita je li neko obitelji bolestan, na što vi mislite pod riječi bolestan? Jel. Neko će reći, pa da, moj ujak je jedini bolestan obitelj, on jedini ne pije. Na primjer, to je sad karikiranje, ali to je vic zapravo. Ali da, vi ste imali pogrešno svačanje pojma bolestan. Jel. A zapravo su svi ovi koji piju bolestni prije nego ujak koji ne pije. Jel dakle informacija kao interpretirani podatak to sam već govorio unutar određenog konteksta već nosi određeno značenje odnosno smisao i ovisno o primatelju može kak bi rekao automatizmom aktivirati neko postojeće znanje ili može služiti kao osnova za konstrukciju znanja u umu svjesnog promatrača odnosno primatelja Jel, promatrač ako vi sami idete proaktivno istraživati stvarnost ili taj referentni sustav stvarnosti koji sam rekao može biti igra može biti bilo što može biti objektivna stvarnost a možete dakle samo primiti od nekoga tipa u odnosu učitelj učenik vi kao učenik nekako prihvaćate znanje koje je učitelj dekonstruirao za vas i sad vam to komunicira u vidu podataka, informacija, da daje vam nekakve upute kako da interpretirate i tako dalje. I onda vi to znanje rekonstruirate u umu. Pa onda ste vi zapravo na neki način primatelji. Niste, kako bi rekao, aktivni promatrač stvarnosti i otkrivatelj stvarnosti. Pa evo, na primjer, riječ kipčoge. Evo, neko čuo riječ kipčoge i što za vas ta riječ znači? Sad ovo je ključno da prepoznate dakle, i da se ne opirete previše. Jer obično ljudi se kod ovakvih tema opiru jer misle, misle da znaju o čem se radi, a ne znaju. Dakle, moje iskustvo je da većina ljudi kad se spominju ove teme, da uopće nisu, ne, ne da ne znaju, nego nisu ni svjesni da uopće ne, nemaju pojma osnovne stvari da bi uopće mogli razumjeti. Jel? Da to je toliki jaz da ja prosto nekad se ne mogu načuditi. Ali to ljude ne spriječava da oni suvereno <laughs> u svojoj glavi o tome razmišljaju i o tome govore. A kad pročitate komentare, onda vam, ako ste malo razmišljali o tome, mora biti jasno da jednostavno ovo što govorim je prije istina nego da zaista svi razumiju. E sad ovo kad govorim, ja zapravo se ne obraćam svima, o to moram isto reći, dakle ne obraćam se svim koji gledaju ovaj video, to će biti samo za neke koji ovo budu u stanju adekvatno prepoznati i obraditi to što sam sad rekao. Dakle, to moram reći zato što iako to zvuči gruber kao nisu svi dovoljno pametni, ali ne da nisu dovoljno pametni, nego <laughs> ima i toga u smislu da nisu dovoljno intelektualnog kapaciteta, ali nije to primarni razlog, nego primarni razlog je to što ljudi uopće nisu se potrudili da nauče ono što je potrebno da bi se mogli baviti ovom temom. I to je generalno slučaj u bavljenju svim temama, to je ona priča da smo svi izbornici i tako dalje, nemamo pojma uopće šta trener ima u glavi, koji su ciljevi visija vize, šta on uopće hoće postići. Pa onda naša ideja da je Modrić treba ovo napraviti ili ono, možda uopće ne bi imala smisla kad bi znali šta je zapravo ideja u pozadnji. Ok, možda to baš nije najsretniji primjer, jer načelno Modrić bi trebao dati gol, ili dodat nekome da, da da gol, pa ajde manje više tu možemo se složiti. Ali evo, reč Kipčoge, što za vas znači? Pa evo, ako nema nikakvo značenje, to je znak da vi uopće ne znate ništa o dijelu stvarnosti u kojem je ova riječ, kako bi rekao, korisna. Ili ste zaboravili pa ću vas ja podsjetiti. Također, ova riječ se može odnositi i proizlaziti iz više dijelova stvarnosti, odnosno referentnih okvira stvarnosti, što znači da može biti dio igre, može biti dio stvarnog svijeta, može biti dio nekog drugog konteksta za koji ja ne znam, ali ista baš ta riječ se koristi, samo ima neko drugo značenje i drugačije se primjenju u tom referentnom dijelu stvarnosti. Sad već nekoliko puta sam rekao referentni dio stvarnosti, a to zapravo samo, ajmo reći, u mojoj glavi preciznije opisuje da mi govorimo o jednom dijelu ukupnog postojanja, ne o svemu. Pa recimo, ako ja govorim u ovoj sobi, onda je to kontekst u kojem ja koristim i riječi, i pojmove, i predmete, i podatke, informacije generalno koje su zadržane u ovoj sobi. I onda nećemo, kad ja nešto kažem, a rečeno da je kontekst ove sobe, pa nećete pomisliti da ja govorim o Tajlandu jer je zadan referentni okvir stvarnosti. Pa isto tako u igri, ako mi nešto u igri zaključimo, pa ne možemo to samo primijeniti u stvarnom svijetu kad je to što je u igri trebalo biti zadržano u igri. Jel da, to je poanta. Zato kažem referentni sustav stvarnosti. <kliči> tako da evo sad ću vam reći da Kipčoge zapravo je ime Eulida Kipčoge, a to je kenijski maratonac koji je osvojio brojne medalje i tako dalje, obori neke rekorde i slično. E sad vam je već puno jasnije šta bi ta riječ kipčoge značila. Ali sad je ključno prepoznat da oni koji nisu znali šta riječki kipčoge znači, taj trenutak, ajmo reći, spoznaje kad oni osvješćuju ne riječ kipčoge, nego to da oni nisu znali ništa o tom pojmu, a sad nešto znaju da je to maratonac iz Kenije koji trči maratone. E, ali dalje vam to ne znači puno zato što niste u svijetu maratona. Možda da, kad kažem riječki Kipčoge, onda ćete znati da je to najbolji svjetski maratonac. A možda da je to neki lik koji se sprda na maratonima pa onda vara i tako dalje. To, ja, to sad vi ne znate. Ja vam sad kažem jednu i drugu opciju, ali zapravo, evo reći vam odmah, koliko ja znam, nije varalica, nego je to je baš ono super maratonac koji trči najbolja vremena na svijetu. Je Jedan od najboljih na svijetu. Čak oborio je dva sata na maraton, ali na nekom neslužbenom u Beću, pa se to kao da računa, ali misle, sat 59 i nešto je trčao. Ali pošto nije neki službeni maraton, se ne računa. E, s obzirom na razlike u dubini razumijevanja možemo reći da podatke informacije možemo posjedovati, pamtiti, biti svjesni ili naučiti ajmo reći ako to se, kažem baš se ne odnosi, ali ih ne nužno znati. U dubljem smislu koju obuhvaća razumijevanje sposobnost primjene i ovo sve drugo što se odnosi na, na, na znanje kao neki konstrukt ljudskog uma koji uh, u idealnom slučaju predstavlja savršeno dio stvarnosti koji to znanje opisuje ja Sam ja kažem savršeno u idealnom slučaju ali to nikad nije idealni slučaj i nikad nije savršeno jer mi ljudi smo nesavršeni i nemamo savršene alate i ne razumijemo stvarnost toliko da bi mogli reći da ovo je savršeno naše interpretiranje jer stalno nešto novo otkrivamo evo primjer kriptirana poruka kao metafora za nedostatak znanja ja tako sam tu naveo taj poglavlja ajmo reći i sad, recimo da zamislimo kurira koji nosi kriptiranu poruku, dakle šifriranu poruku nekakvom šifrom, i on može fizički posjedovati tu poruku, može čak i zapamtiti, ali bez alata za interpreta, interpretaciju i kontekstualizaciju, u ovom slučaju to je bio neki ključ za dešifriranje i neki algoritam koji kaže kako se poruka dešifrira tim ključem. Dakle, bez ovog algoritma i ključa e, on ne može taj, dakle, kurir ne može vidjeti poruku kakva je, a zatim i ne može razumjeti sadržaj, te poruke. A osim toga, kada bi razumio sadržaj, to možda ne bi uopće bilo dovoljno bez da ima prethodno znanje o tom referentom okviru stvarnosti na koji se taj sadržaj odnosi. Naprimjer, nekakvi brojevi koje on i dalje ne zna interpretirati, znači on sad ih je dešifrirao, ima reći, ima ključ koji, i algoritam kojim treba otključati poruku i sad vidi neke brojeve, ali on i dalje ne zna šta ti brojevi znače ja recimo to su neke koordinate a kurir uopće ne zna što su koordinate evo sjetite, sjetite se osnovne škole kad ste prvi put čuli za geografsku kartu recimo i onda imate neke koordinate i ako vi nikad niste čuli da postoji nekakav način kotiranja planeta Zemlje sa nekakvim kartama na određenim projekcijama, sa nekim koordinatama koje predstavljaju neku točku na toj Zemlji, vama ti brojevi zapisani kao koordinate apsolutno ništa ne znače. I taj kurir koji nije svjestan, nema znanja o koordinatama i kako se one koriste i uopće kako se smišljaju i slično, odnosno određuju, on ništa ne može s tim koordinatama napraviti. Dakle, njemu je to i dalje šifrirana poruka. To je slično kao kad vi gledate komplicirani matematički izvod nekakvog, ne znam, Bernoulliova Grange teorema na papiru, vama je to isto kao da gledate prazan papir. Dakle, to je jednako besmisleno za vas, zato što nemate ni znanje koje je potrebno, ni alate, ni mehanizme, ni e, ništa nemate što je potrebno da bi iz tih simbola na papiru izvukli nekakve i podatke, informacije i na kraju konstruirali znanje. Dakle, to je ključno prepoznat i oni koji to ne mogu sad prihvatiti ovako zdravo, za gotovo kak ja kažem, da kažu bravo, fakat svaka čast, kak ste to rekao, <laughs> ne, ne morate to reći, ali hoće da, da mi je samo ovako sjelo u umu, onda vi morate to puno bolje malo proći i promisliti o tome, jer e, ovo je točno kako je u stvarnosti, kako sam ja sad tu rekao. Dakle, iako posjeduje podatke, dakle, kriptirane simbole i informacije, dakle, o postojanju šifrirane poruke, dakle, on zna da tu neka šifrana poruka ima informacije o tome, jer on ju nosi, ali zapravo daleko od znanja o stvarnom značenju poruke, jer nema sposobnost dešifriranja i razumijevanja tih podataka. Niti ima potrebno prethodno znanje koje je nužno za potpuno pod navodnicima iskoristavanje sadržaja poruke. Dakle, to sad ta poruka sa koordinatama, zapravo će znači nekom zapovjedniku na bojnom polju gdje treba usmjeriti topovske cijevi, na koje ko koordinate. Razumijete, to je kontekst rata, oni imaju cilj, znači sve to nedostaje kuriru koji samo trči s tom porukom koji je neki simbol, za njega to niš ne znači. Jel, mogli smo poslati goluba pismonošu. Pa upravo to je golub pismonoša, dakle, kojemu ništa ti brojevi ne znači, ali to ne mora biti golub, može biti čovjek. Evo sam ću vam dati primjer ove ovaj, šifre nekakve, dakle, pig pen cipher, malo si pogledajte na internetu, ali u kratko, dakle imamo ove nekakve e, kao ljestve, simbole s točkama i bez točki i tu je cijela abeceda poslagana. I ako odlučimo e, zamijeniti slova simbolima, pa na primjer slovo H bi bilo ovaj dio tih ljestava, kao nekako, meni to izgleda kao, naop, da, kao L slovo, vam bi to možda kao napakalo, i sa točkom, dakle to bi, taj simbol bi zamijenio slovo H pa onda i ili slovo m bi bilo ovako kvadrat sa točkom, to je slovo m. Znači taj simbol mijenja slovo m. I kad bi umjesto slova stavio simbole, onaj ko ne zna za ovaj algoritam, da tako kažem, dakle on ne može dešifrirati poruku, ne može izvući slova iz toga. A prvo treba zna da je ovo e, algoritam za šifriranje. Dakle, to je isto bitno prepoznat. A onda još da ima nekakav ključ, dakle key, koji pomjeri kompletno sva slova i onda više m nije ovdje gdje je trebalo biti, nego negdje drugdje. Jer se sad cijeli ni slova pomakao po toj e, tako pig pen cipher. Jel. Tako ovo je jedan jednostavni primjer kriptiranja i oneko ko ne zna kako to radi, žaba njemu, on to ništa ne može rastumačiti. Jel? A da ne govorimo o sve dalje znanje koje je potrebno i tako dalje, šta s koordinatama. Ok, nadam se da ovaj primjer bio koristan. Dakle, upravo ovo je ključno razumjeti da bi mogli cijeniti vlastiti položaj u stvarnosti u kojoj živimo. A to je da puno puta malo toga zaista znamo, iako mislimo da znamo. Dakle, nekakva iluzija znanja. I tu bi ja uputio na sva videa koja sam snimao pandemiju, za vrijeme pandemije. To je bilo praktički modus operandi mnogih ljudi na, u javnosti koji u iluziji da znaju sve što je potrebno i o virusu, i o cjepivu, i o pandemiji, i o mjerama, i o svemu, oni su nastupali iz te pozicije objektivno neznanja, ali ih to nije smetalo. I to nikako nije dobro ne samo radi napretka civilizacije društva i tako dalje nego radi pravde radi jer su tu zatirane ljudske slobode i tako dalje dakle moral etika se tu narušava e, onda mlade učimo da je u redu iz pozicije neznanja djelovati. Što znači, nema potrebe da učiš, da se trudiš, da mučiš se, da povučeš se, da ne budeš e, prvi među jednakima eksponiran pa najpametniji, nego da staneš, razmisliš, budi skroman i tako dalje. Ne. Znači, to je sve palo u vodu ili bačeno, izgaženo, i onda u stampedu na istinu su ovi pogazili sve i počeli e, se pametari, da tako kažem, oni sve znaju, ti neki i popularizatori znanosti, što najgore. Dakle, e, takvi ljudi koji zapravo promoviraju znanost, bi trebali biti usklađeni sa znanošću, a znanost je skromna, ponizna, zato što premisa znanosti da stalno se rafinira i stalno se, ja reći, izlaže grešci i prihvaća grešku i prihvaća napredak. Dok ljudi koji ne rade tako, oni ne mogu popularizirati znanost. Dakle, to je ono u suprotnosti. Tako da to je jako važno prepoznati. Tako da to je za mlade ljude poruka da se ne utječu takvim ljudima, nego da se utječu, mislim utječu, vi kao prvo sami trebate razmišljati, a informacije koje vam ja dajem sad kroz ovaj video i znanje, nekako ja zapravo sad prenosim znanje kroz ovaj video, koje dekonstruiram ovako koristeći jezik, riječi, primjere, analogije i tako dalje i vi ga e, ponovo konstruirate u svom, u svom umu. Jel. Tako da, vi sami trebate razmišljati o svijetu u kojem živite, a ovo što ja govorim vam je samo pomoć, ali nikako se ne bi smjeli slijepo utjecati ni meni, ni nikom drugom. Jel? Nego vi sami trebate doći da spoznaju nečemu. I tu sam snimio nekoliko videa, recimo dunning Kruger efekt, koji upravo opisuje to kako ljudi sa malo znanja misle da su najpametniji. Pa onda razne kognitivne pristranosti, zapravo sam snimio baš jedan video koji mislim da je jako dobar s moje strane, da ga ja nisam mogao bolje baš složiti možda ne znam dovoljno da to napravim, ali ja sam prilično zadovoljan što sam tamo rekao. Tako da o kognitivnim pristranostima, odnosno kognitivna disonanca, ne, ne pristanosti su nešto drugo, to nisam još obradio, tipa sidrenja nekakva i tako dalje, gdje recimo imate primjer u, u hitnoj službi, liječnici vide pacijenta, sve je žurno hitno, ovi ovaj medicinski tim, i saniraju mu ozljedu na prsima koja onako zjapi, sačmarica ga pogodila i niko nije primijetio nož za glavu. Evo recimo, to je bilo iz jedne knjige, mislim da je to uh, Thinking Fast and Slow, uh, ko je to bio napisao, uh, Kahneman, da svakako za preporuku. Tako da to su recimo neke pristranosti, ali ova kognitivna disonanca ta video pogledajte i video o logičkim pogreškama, gdje zapravo te neke elementarne stvari, neka abeceda, imam reći, logičkog promišljanja, gdje ne trebate ništa posebno komplicirati, ja mislim da je to zapravo pogrešno. Kad ljudi kompliciraju neke elementarne stvari da bi ispali pametni, to je pogrešno. Jel? Kad to primijetite, onda se maknite. Dakle, stvari moraju biti jednostavne. Znači, ako čovjek može na jednostavan način objasniti jednostavnim riječikom nešto, to onda u redu. Ali ako treba komplicirati ne znam, logičku pogrešku, onda vi morate naučiti cijelu informalnu i formalnu logiku da bi shvatili appeal to authority, pa to ne može biti. Dakle, ne može biti. To je vrlo jednostavno, straight forward, to mora biti svakom jasno. Druga stvar su ove apstraktne teme koje ne možeš opipati, ne možeš nikako e, naći konačan odgovor zato što ga niko ne zna. Pa recimo to je tema informa podatak informacije i znanje gdje nema točnog odgovora. Dakle, nitko na ovom svijetu ne zna odgovor. Ja dajem sad svoju interpretaciju što je zapravo nekakva, ajmo reći, teorija moja ili promišljenja o tome, pa je to zapravo sad od vas zahtjeva napor da vi se uskladite s tim što ja govorim i onda da nekako vam to svane. Ja. Nekima će odmah, neke stvari vam odmah moraju svanuti. Ovo. Ok, nasupro tome, jel, sad da se vratim na ovoga kurira, dakle, kurir može nositi informaciju i biti svjestan nje da je ima u rukama, ali džaba mu kad ne može ništa iz toga izvući, kao gol pismonoša. A nasuprot tome, primalac poruke koji ima ključ za dešifriranje i razumijevanje konteksta i neko prethodno znanje i algoritam za dešifriranje, na primjer zna koga poruka spominje, što je cilj, kako su podaci povezani itd., on može konstruirati znanje, osnovno, rekonstruirati znanje iz te poruke ili iskoristiti nekakav podatak ili set podataka, neke informacije, da bi, s obzirom na ono što on već sve zna o situaciji na bojnom polju, da bi mu ta informacija bila neka ključna, da bi on promijenio strategiju. Kaže, dolazim pojačanje. Ok, znači ako im dolazi pojačanje, ja mijenjam strategiju. Ili ne dolazim pojačanje, ok, informacija, ne dolazim pojačanje. Znači, ta informacija govori nešto o budućem stanju stvarnosti. Dakle, za ne znam, tri dana, dolazi pojačanje, dakle stanje stvarnosti na bojnom polju će biti drugačije, odnosi snage i tako dalje, što znači da on mora promijeniti ponašanje, odlučivanje i tako dalje, strategiju, taktiku, operativno ljude drug će voditi i slično. Dok recimo kad kažeš ne dolazi pojačanje, onda drugo stanje stvarnosti koje on sad opet e, mora se postaviti prema tom stanju stvarnosti drugačije. I to je sad zapravo uvod u priču o taktici, strategiji, šta bi to značilo, ali to ću posebno video, već odgađam to godinu i po dana, ali vrlo zanimljivo će biti i to, barem meni. Ok, dakle, taj primatelj poruke, on može konstruirati znanje iz tih šifrenih podataka. Dakle, se ne samo da posjeduje informacije sada kad dobije poruku, nego on može interpretirati, razumjeti njihovo značenje i adekvatno ih upotrijebiti u donošenju odluka unutar referentnog sustava stvarnosti ili referentnog okvira stvarnosti, dakle, ili dijela referentnog okvira stvarnosti, tipa ako je to informacija o nekim jedinicama na bojnom polju, tipa tenkovi koji imaju neku slabost, onda će on djelovati na tenkove na tom bojnom polju ne na cijelo bojno polje, tipa promijenit će kompletnu strategiju, ne znam, nove jedinice dovesti i tako dalje, nego će djelovati na slabosti tih tenkova, što znači da će uzeti, ne znam, ljude koji imaju rakete, nekakve gađače, tenkove točno u te nekakve točke gdje su slabe na oklopu i onda će tako dobiti prevog. Dakle, on će utjecat na stanje stvarnosti u budućnosti tako što interpretira adekvatno i koristi adekvatno ove informacije i podatke koje dobijem. U tim, kako bi rekao, šifrana Dakle, u konačnici mislim da se pojam znati ne odnosi na podatke i informacije, već podatak i informacije koristimo kako bi konstruirali znanje o referentnom sustavu stvarnosti ili dijelu tog referentnog sustava stvarnosti, kako sam dao sada primjer svojim tenkovima u odnosu na cijelo bojno polje, ili kako bi to znanje prenijeli, odnosno prenosili dalje, ali možemo reći da podatke i informacije zapravo posjedujemo, pamtimo, pohranjujemo, odnosno zapisujemo, prenosimo ili komuniciramo i da smo ih svjesni. Dakle, možemo reći da smo svjesni. Da, svjestan sam tog podatka, svjestan sam da je to tako, jel, informacija nekakva. Da, svjestan sam da ne dolaze pojačanja, ali džaba meni kad ja nemam jedinica, nemam goreva više, jel. Ili da, svjestan sam da je taj tank ima slabost na zadnjem dijelu oko, pa točno 36 cm lijevo, 42 cm od ozgori i tako dalje. I da trebam sa silom od toliko kilo pogoditi tu točku, razmijete to sad neki podaci, brojevi, nekakve nešto. Dakle, ali džaba kad ja nemam municije nemam takve rakete. Ha, joj, pa da, džaba nam sad ta informacija beskorisna. znači to, da, ten, taj tank je e, slab na tom dijelu oklopa, ali stvarno se neće promijeniti jer ja nemam kako utjecati na, tu stvarnost. E sad još jedan bitan dio koji je došao do ovdje svaka čast. Dakle, otkrivate jako vrijedne informacije, odnosno jako vrijedno znanje o ovoj stvarnosti. Dakle, kad kažem pohranjujemo, zapisujemo, komuniciramo, možda nekom tu nešto zvonilo čudno, dakle, to baš isto nije točno. Dakle, to baš isto nije točno. Mislim, možemo reći da tehnički ok, idemo s tim, da prihvaćamo svi to kažemo, jasno mi je, ali kad malo dublje razmislite, ja bih rekao, to isto baš nije točno. Ja sam tu sebi to podsjet odleteo. Znači, to isto baš nije točno, crveno. Jer ono što mi zapisujemo su zapravo reprezentacija, reprezentacija podataka informacija. Dakle, simboli koji predstavljaju ili reprezentiraju, predstavljaju podatke i informacije i koji nisu nasumični. Mislim, oni mogu biti nasumično ih izbacimo, pa onda naknadno ih mi ajmo reći, damo im značenje da oni mogu nositi nešto kao medije za prenos informacije. Dakle, to su simboli, ali bez sustava za interpretaciju tih simbola, recimo to su neka slova, krivulje, bitovi, binarno, decimalno, heksadecimalno i tako dalje, mi ne možemo pod navodnicima izvući nikakve podatke i nikakve informacije. Čak i da na znaš simbole, recimo bašćanska ploča, i dalje nemaš nikakve podatke ni informacije dok adekvatno ne interpretiraš te simbole koje je prethodno smislio tko, ovo ovaj je ključno, neki svjesni promatrač koristeći odgovarajući algoritam, jezik i tako dalje. I sad ću vam dati ovu bašansku pločaju, neki dan, jučer bila zadaća to u školi. I onda sam ja s malim išao ne znam, rješava tu zadaću, pa je on rješavao dio, ja sam dio, pa sam onda zapravo prvi put išao čitaš šta piše na ovoj bašanskoj ploči, a bašanska ploča je, vidite, neki, neka glagoljica, neki niz simbola koji su mi bili nepoznati da učeriš šta, znam šta je pisalo, ali danas znam neka slova, pa recimo znam da slovo A izgleda kao grablje, odnosno kao vila naopako, Jel tri, ono, tri zubca i gore držka, to je slovo A, evo. Sad znate i vi, ali niste znali do malo pre. Znači, ključno da do malo pre niste znali i baviti se tim trenutkom spoznaje. Ali to ono što nama izmiče, jer stalno preskačemo, uzimamo zdravo za gotovo, ne samo znanje, podatak, informaciju, nego i naše postanje uzimamo zdravo za gotovo, da nikad nismo o tom razmišljali. A kad krenemo razmišljati, nemamo ni osnovne alate da bi o tom mogli adekvatno razmišljati. I zato sam bio u jednom od prošlih videa govorio o tome kako svi nešto znaju o svemu, o Bogu, o postanju, o svijesti i tako dalje, a ja kad to slušam, što je moguće da ja grešim, ali ja kad to slušam, ja mislim se, pa evo, pun razred djece koju sad treba početi učit od nule. Ali džaba kad ta djeca to ne prepoznaju, nego oni misle da oni mene trebaju učiti, na primjer. Pa se onda desi tako da mene neko ide učiti nakon što sam, ja ne znam, stotine sati uložio u rafiniranje svog razmišljanja o, o stvarnosti generalno. Da, ok, možda ja sve i da tisuće sati uložim, nisam adekvatan o tom potom, jel? ali evo, sve jedno ću snimiti video, <laughs> pa ko hoće neka gleda. Ok, dakle to isto baš nije točno da, mo, da zaista mi možemo pohraniti, zapisati i komunicirati e, informacije. Čak i da znaš simbole na pamet, jel, recimo i baštanske ploče, i dalje nemaš nikakve podatke ni informacije dok adekvatno ne interpretiraš te simbole koje je prethodno smislio neki svjesni e, promatrač koristeći odgovarajući algoritme jezike itd. I sad to upučuje, ovo je sad važno, za one koji misle o stvarnosti i koji zaista se duboko pitaju neke stvari dakle to upućuje da promislimo o tome ako mi možemo interpretirati stvarnost iz nje izvući nekakve podatke informacije alatom koji imamo a to je naš um pa da nije možda neki svjesni promatrač te podatke i informacije pripremio za nas koji smo manje svjesni promatrači pa to bi mogli ići u smjeru da je ovo sve simulacija pa zato ova stvarnost je točno takva da mi možemo interpretirati, interpretirati svojim umom jer nekako Vidimo da mi izlačimo podatke, informacije i konstruiramo znanje o stvarnosti koristeći svoj um. A sad sam govorio o tome da e, za, a još ću kasnije to malo reći, nešto detaljnije, da jedino svjesni promatrač može pa i stvoriti podatke, informacije i znanje, interpretirati ih i rekonstruirati u glavi. Dakle, nema ne, ne, nesvjesnog promatrača. Vidite, to se uopće ne odnosi taj pojam. Kako možemo reći nesvjesni promatrač? Ne postoji nesvjesni promatrač. Dakle, to je oksimoron. Ne, ne možeš to reći. Dakle, vidite da mi jezik nekad tako olako koristimo i uopće ne vidimo da smo u kontradikciji. Kad neko kaže nesvjesni promatrač, pa onda recimo neko kaže da je kamen svjestan, pa čak i da je, nije svjestan na isti način kao mi ljudi, a mi ne možemo to znati, onda je nebitno zapravo za sve. Jer ono što ti ne možeš nikako ni mjeriti, ni vidjeti, ni osjetiti, je zapravo nebitno za to kako ti interpretiraš stvarnost. Pa to treba prihvatiti samo. Nek sam već spominjao da kada komuniciramo znanje moramo ga dekonstruirati i komunicirati kao niz podataka i informacija zajedno sa sustavom za interpretiranje. Dakle, algoritmi, kontekst, pravila, jezik, upute, kako to interpretirati itd. Pa onda kad vam recimo neko, ne znam, hoće vas naučiti nešto, onda mora reći kako to sa što vam je rekao, te neke brojeve i tako dalje, način rada nekog mehanizma, kako to možeš recimo testirati, da bi znao da je to zaista proradilo ili nešto tako. Dakle, morate reći puno više od toga. Pa evo recimo opet ću dati primjer ovih slova. Dakle, ovdje piše sina. Dakle, ovo je slovo s, ovo je i, ovo je n, ovo je a. Na bašanskoj ploči piše, zaboravio sam sa šta ja u ime oca i sina i duha svetoga, opat, držiha, ne znam... Nisam s cijelu preveo, preveo sam, ja sam imao svaki neparni red preveo, moj mali imao svaki parni. Ali uglavnom u konačnici koliko sam shvatio, da to je nekakav opad držiha koji pred nekim svjedocima zapisuje da kralj Zvonimir Hrvatski nekakvu zemlju dao nekom, nekoj luci svetoj ili ne znam šta, pa onda kaže, kog se ja shvatio da proklinje ili da mo, ljudi mole Boga, ne znam, 12 apostola, anđela, ne znam čega, nešto tako, za kralja zvonim rad. sad sam iskasapio baštansku ploču, nebitno skoro što piše, ali sad sam reći zašto je to važno? Čak i sad kad vam kažem ove simbole, sina, vi dalje morate i da imate cijelu baštansku ploču prevedenu, evo, pa da vam samo pokažem opet, znači ovo je cijela baštanska ploča, da imate sva slova i da vam piše na hrvatskom, vi dalje bi morali razumjeti šta znači svjedok, šta znači e, opat držiha, šta znači zapisao, znači morate e, jezik znati, a to isto preskačemo iz ovom zrazu gotovo, jer smo jezik naučili kao mali, pa onda nam kao to sve jasno. A zapravo vidite koliko je stvari potrebno da bi vi od ovih simbola mogli e, konstruirati u, glavu u glavi podatke, e, informacije i nekako znanje u konačnici o čemu, pa o tom referentnom dijelu stvarnosti e, koji se, u kojem se spominje ta neka zemlja u lici ili ne znam gdje je već kraj zvonimir neka hrvatska i tako dalje morate biti svjesni da kad kaže hrvatska da je to država neka pa šta je država razumijete puno toga treba čovjek znat da bi mu ovo nešto značilo bez obzira što simbole je, možeš pročitati tako da otvara se cijela jedna hijerarhija pitanja o tom referentnom okviru ili o referentnom sustavu stvarnosti na koji se odnose ovi simboli napisani na bašanskoj ploči dakle ovo tu sad otvara niz pitanja koje čovjek puno puta ne zna jel dok ne nauči ali niz pitanja cijela hierarhija se otvara e, slojeva e, za tumačenje ovoga što je napisano na, na ploči e sad kao što vam je jasno e, simboli su izmišljeni od strane svjesnog promatrača dakle ovo je isto ključna stvar simboli su izmišljeni od strane svjesnog promatrača dakle ovi simboli to su ljudi izmislili dakle glagoljicu je netko izmislio da bi prenio ne znam neko znanje iz svoje glavi da bi mogu komunicirati s drugim ljudima da bi mogli kako bi rekao prenijet svoje viđenje stvarnosti drugima i tako da i drugi imaju to viđenje stvarnosti i onda tako repetitivno kroz tisuće i tisuće iteracija godina i tako dalje mi na kraju smo došli do takvih opisa stvarnosti da možemo lansirati raketu na, sve, na mjesec ili u svemir A prije 2000 godina nismo, nismo to mogli. Zašto? Pa zato što naše, naš kapacitet za i interpretiranje stvarnosti, i komuniciranje drugima te stvarnosti, a pogotovo onda za uzdavanje te stvarnosti, bio toliko nizak da ništa nismo mogli napraviti. Jedva smo plug mogli zakačiti za vola i orat njivu. Tako da, ti simboli su izmišljeni od strane svjesnog promatrača. Tako da zapravo, informacije i podaci su i dalje u umu svjesnog promatrača. Ovo isto je jako važno. A nekakav kod koji je svjesni promatrač smislio i zapisao samo predstavlja te podatke informacije i zapravo služi kao okidač da se u umu svjesnog prijemnika ili promatrača nekako podaci informacija a u konačnici i znanje pojave da se konstruiraju tako da podaci i informacije zapravo su uvijek u umu svjesnog promatrača i nikad izvan tog uma ovo je sad onako revolucionarno, groundbreaking izjava, Stra nikad ču čuveno, jel? Ali da, to je moj zaključak nakon što sam razmišljao ove. Ovaj. Dakle, zapravo, informacije, podaci i znanje, to nikad nije izvan uma svjesnog promatrača. Znači, nikad. Ne postoji znanje, podaci, informacije, ne postoje izvan uma svjesnog promatrača. Što opet upučuje da je možda sve oko nas zapravo neki svjesni promatrač koji komunicira s nama. Samo na različito razini svjesnosti i ove stvarnosti. Dakle, može to ja zapravo kad pogledate, ovi simboli ništa ne znače onome ko ne zna kako ih tumačiti. Ne zna pod navodnicama. Dakle, i osoba gledajući te simbole, nakon što dobije upute od drugog svjesnog promatrača, ali u ovom slučaju to je pješke, to je ručno, ja mu sad moram objasniti šta koji simbol znači i tako dalje, oslanjajući se već na neko znanje u njegovoj glavi, da on zna šta znači riječ znači, da on razumije šta znači riječ simbol, da razumije da je to nekakav niz znakova koji će mu sad pomoći da on nešto nauči, shvati, da zna nešto više o stvarnosti i tako dalje. Dakle, putem tih simbola i uz pomoć drugog svjesnog bića, dakle, u glavi ovoga se korištenjem tih simbola, nekako kao okidač za manifestaciju znanja u glavi. Dakle, ali to dolazi iz uma, ne iz tih simbola. Dakle, to je ključno za razlikovat. Mi onako gledamo kao da zaista neke informacije jesu simboli simbolima, ali nisu. Nikad nisu ni bile i nikad ne mogu biti. Dakle, jedino mogu biti u umu svjesnog promatrača, u čijem umu se one manifestiraju kad su uvjeti optimalni, a to znači sve ovi mehanizmi što sam spominjao, upute i algoritam i tako dalje, dakle onda se to pojavi. Što zapravo znači, u nekoj hipotetskoj situaciji zapravo mi možemo znati apsolutno sve. I čak možda da mi možemo hm, utjecat na to što je moguće znati. Ono skoro kao da mi na neki način smo uvezani sa stvarnim svijetom, koji bi morao biti neki svjesni promatrat. Sad, da li je to simulacija s kojom smo mi nekako uvezani, pa onda izvan toga nas neko uh, ha, kak upravlja upravljajmo reći, iako nije to baš pravi izraz, ali u dogovoru s nama nekako, jel? Dakle, da smo mi u nekoj simulaciji ili ona priča o Bogu koju sam govorio u pet, šest vida. Dakle, da je to zaista neka sveubuhvatna svijest koje smo mi dio i sad mi nekako sa svojim ograničenim umom se, ja reći, sinkroniziramo polako s tom velikom sviješću, tako što se trudimo, otkrivamo, učimo, ne znam šta, imamo sve alate koje su potrebni, a onda pitanje je kako to da imamo sve alate koje su potrebni da, u, da možemo imati interakciju s, tom, s tim sveubohatnim poljem svijesti, da tako kažem. Možda što bi bio Bog u onome kontekstu pet videa plus jedan ekstra koji sam snimio. Dakle, možda je to neki smjer u kojem bi trebali malo promišljati o tome. Tako da, evo, ovo je dosta ovako, ja bih rekao, abstraktna tema, ja sam se potrudio to ispričati na pa jednostavan način, ali već sam to spominjao. Dakle, u nekom trenutku kad bi pojednostavio više, iz moje perspektive bi potpuno izgubilo značenje to što sam htio reći. Jednostavno, ja bih rekao da neke teme, e, mislim sve teme može pojednostaviti do neke razine, ali neke manje, neke više. Pa recimo ova tema, koja je vrlo abstraktna, jednostavno nije ju moguće pojednostaviti jako, jako puno bez da izgubi značenje i smisao onoga, ono što sam ja htio prenijeti. Tako da evo, nadam se da će vam biti ovo korisno i zanimljivo i do sljedećeg puta. Pa ništa uživajte, vidimo se. Pozdrav.